Zovem se Mari Medak, radim ružmarinu i tamo sam ajmo reći šef i vlasnik. Podzeti što za mene je prije svega jedan izazov koji je vječan i nikad ne prestaje. Dobar vam dan. Ja sam Zoran Šprejec dobrodošli dobro došli na uplift razgovor sa marinom Medakom, jednim od naših najuspješnijih šefova, ugostitelja gastro poduzetnika. Marine dobar dan i vama. Dobar dan. Jeste li od uvijek imali poduzetničkog duha jer se on naprosto dogodio zbog te strasti? Od uvijek, od uvijek. Poholjni otac je bio privatnik no. isto. Čita život i ja sam odrastao u objektu i poduzetničkoj obitelji, tako da s te strane no. uh, otkazan za sebe imam taj nekakav, ajmo reći, bez strah pristup, znači nemaš straha kad ulaziš u bilo kakav projekt. E, i možete li nešto poručiti evo, ljudima koji su kao vi ove, krenuli, kao mladi, što bi bilo potrebno, što bi morao imati u sebi ili s čim se moraju oboružati da krenu u poduzetništvo? A prije svega edukacija. Ako mm -hmm. nema znanje, nemoj to uopće raditi. Mm -hmm. e, ako vidiš priliku da možeš to, ok, super, ali po do ideja 2% projekta, mm -hmm. tako da s te strane, e, moraš imati dovoljno znanja i iskustva da možeš savladati prepreke koje su pred tobom. ako nemaš dovoljno utakmica sa nogama, nemoj to raditi. E, I govorim, iako si do odradio jednom času i vidio kao što sam ja vidio, znači to može biti u bilo kojem poslu, znači marketingu, na kraju kraju novinarstvu, vidiš, nije jedan dio kolača pokriven kao što ste vi napravili s Direktom. Uh, tako da s te strane, ja sam isto vidio sa burgerom, znači u toj lepezi nedostaje jedan uh -huh. segment, a to je bio gurme burger. Uh -huh. znači. Može li se uspjeti u vašem poslu u ako nisi kuhar, ima mološ, ljudi koji mološ. dolaze iz drugih nekih profesija pa vole ljudi sjediti u kafiću kažu onda ajde bolje da sjedim u svom kafiću pa ću ja pokrenuti kafić biznis restoran Kafić će puno lakše, lakše za nego restoran iz razloga što nemate, nemate tu jednu vještinu. Kafić je dosta slični jednoj mm. malo prodaji i on u biti nema kvarljivu robu. Jer u restoranu je izrasto bitan protok ljudi koji morate zadržati da bi ostavili taj pozitivan dojam na ljudima. Jer ljudi stvarno biraju što jedu i neće se vratiti u restoran ako nije to dobro. Mm -hmm. Kod nas Hrvati nisu jedni Norvežani koji će ti, ako nije nešto dobro, napisati ovog mm -hmm. u uh, otići, nasmijati se napisati negativan komentar na dvije strance, nego Hrvati jednostavno neće ti čak ni ne ostaviti negativan komentar i se više vratiti. Mm -hmm. I to je ono što je bitno, znači da kogod kreće raditi, sada da zadrži tu konstantu godinu do dvije dana sa nikakvim profitom, mm -hmm. a da bi to uspio potreban mu je obrtni kapital. Uh, investicija je jedna priča, a obratni kapital je druga. I ono što jedno mogu poručiti svima, ok, imaš znanje, iskustvo, imaš investiciju, im, moraš imati novce za obratni kapital. Bez novaca za obrtni kapital nećeš uspjeti izgurati taj uh -huh. period. Jer to je ono što je meni bio najveći problem. Kad sam kretao, ja sam imao Tih 60 tisuća kuna s kojima sam krenuo za pokrenuti kućicu to za burgere mm -hmm. ali nisam imao novaca za obratni kapital. Mm -hmm. I ja bih bio puno više rasto i puno bi kvalitetniji i bolje radio u so biznisa da sam imao nekog ekonomskog mm -hmm. pored sebe, stručnjaka koji bi mm -hmm. me mogao voditi, nego sam ja iz perspektive kuhara to radio i vjerujem da bi bio uspješniji nego što dobro imati bankara kraj sebe. A u čemu ste uspješniji kao šef ili kao poduzetnik? Kao šef nisam dobar poduzetnik nikako jer ne kontroliram financije dovoljno dobro i uvijek ima nekakvih, ja bih rekao, potrošnje van regulative koja je i uvijek neki troškovi negdje probijaju i nikad nije to ono, ajmo reći, u okviru kako bi trebalo biti ekonomsko. Nekad te emocija obuhvati, mm -hmm. imaš nešto novaca na računu i kažeš ok, idemo mm -hmm. to potrošiti, napraviti ćemo novi projekt, i to je genijalno, to je super i nosite ta uh -huh. emocija i onda to sve radiš. Duh, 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 i... Zapravo se ne osluškajete tržište, nego se namećete tržištu. Točno to. Vi mu kažete što je dobro. Da, to... slušam svoju intuiciju, isti. slušam svoje ono što je uh -huh. meni dobro i na taj način da radite uvijek ono što je meni dobro. Nikada se ne osluškujem na način e, tržište zna bolje nego ja. Da. Nijednom času, nijedan projekt, ja nisam išao na način da tržište zna bolje nego ja, uh -huh. nego šta meni odgovara, to ću napraviti.